Jedan od vodećih svjetskih festivala Bass glazbe i Sound System kulture Outlook vratio se u Pulu 8. ljeto za redom. Festival je otvoren sinoćnim koncertom u areni, a naša kamera zabilježila je atmosferu. Uz svjetska imena dub, reggae, dubstep, hip-hop, drum and bass, garaž i srodne elektronske glazbe, razlozi za dolazak na koncert su jednostavni. Došli smo ovdje diviti se amfiteatru i dobro se provesti. Nakon uvodnog DJ seta Gabriela Garzona Montana, koncert su službeno otvorili Trojan Sound System, tim selektora ploča i vokalista iz utjecajne izdavačke kuće Trojan Records. We just want to say that Outlook Festival is something amazing. Moramo reći da je Outlook nevjerojatan. Sinoć smo stigli i jako dobro ćemo se zabaviti. Jako mi se sviđaju Ronnie Size Represent. Gledao sam ih nekoliko puta i sjajni su. I'm here to get drunk and party. Došla sam nešto popiti i partijati cijelu noć. I plesati, naravno. Ovdje sam najviše zbog grupe Jurassic 5. I upravo su Jurassic 5 svojim nastupom podigli atmosferu do točke usijanja. Outlook Festival stekao je vjernu publiku diljem svijeta. Kao što možete vidjeti, imam festivalsku ulaznicu od prošle godine. Stvarno jako volim ovaj festival i to je jedini festival na koji putujem u inozemstvo. Ova zemlja je vrlo gostoljubiva. Ovdje se osjećamo dobrodošli. Glazba je usmjerena na elektroniku i drum and bass i nama se to jako sviđa. Nakon otvorenja festival je prebačen na tvrđavu Punta Cristo u Štinjanu, centralnu festivalsku lokaciju, gdje će do 6. rujna na 12 pozornica nastupiti preko 300 izvođača.